Hvala Nisesi Marija, poštovani slušatelji. Ova pjesma me upravo podsjetila na jednu anegdotu starog poganskog filozofa Diogena, kada je jednom zgodom u pol bijela dana prolazio Atenskim trgom sa svijećom u ruci kao da nešto traži. Tražim čovjeka, odgovarao bi onima koji su ga znatiželjno pitali. Pa zar ne vidiš da je trg pun ljudi? To nisu ljudi, odgovarao je Diogen, a što su onda? Pitali su nestrpljivo. Nisu ljudi jer ne žive kao ljudi. Ondje gdje su zavladali životinski nagoni, pohlepa, požuda i ostali poroci, to je izgubljeno ljudsko dostojanstvo, zaključio je mudri filozof. No, mi sada nećemo govoriti, a još manje filozofirati o izgubljenome nego o nađenome. Ja sam Snježana Brkić, u društvu, malo prije smo ju čuli, za mnoge najljepši glas Mediterana, Doris Dragović. Hvala Nisesi Marija, Doris. Uvijek je hvaljeni. Snježana, dobar dan vama i svim vašim slušateljima. Krasan uvod i pametan mudrac stari. Jel da. Vjerujem da bi imao što za danas kada bi nas vidio i za reći i poručiti, ali kao što sam malo prije poručila, vas posebno predstavljati našim slušateljima ne znam da li treba, jer gotovo 25 godina ste jedna od vodećih pjevačica Hrvatske. A mi u Na tom uvodu ne znam što bi rekla, komplimenti pljuštanje. Onda ću prestati s komplimentima, da ne bi nam oholost rasla, jer upravo ova emisija ima za cilj da podijelimo one iskuse, jer ja vjerujem onaj ko je dotaknut Bogom nekako, možda iako i ne bih htio, nekad nam je i teško govoriti, jer to se ponekad takne i naše intime, ali opet s druge strane, kao što sam rekla, onaj dotaknut Bogom ne može, a da ne govori o Bogu, o tom iskustvu vjere. Pa evo ga, netko je i rekao da se vjera može usporediti sa skokom iz akvarija u ocean. Možete li se vi sjetiti svojeg prvog velikog doživljaja vjere? Skoka u ocean. Pa ja nekako vjerujem, evo, ipak ću se rađe vezati za ovaj prvi dio koji ste rekli. A to je da onaj koji je dodirnut Bogom ne može šutjeti. Ja mislim da onaj koji je dodirnut Bogom prvo mora, i mislim da zapravo u tome leži jedna velika mudrost na koju nam ukazuju evanđelja i propovjedi svake nedjelje iz početka. A to je ono što Krist kaže: slušaju, a ne čuju, gledaju, a ne vide. Nekako mi se čini da onaj koji je dodirnut Bogom, premda ispravka odmah slijedi, jer to je naša kriva nekakva pretpostavka. Kad nam nalete grijesi u životu, da li je to sa, ne znam, prvim danima puberteta ili kad prestanemo djeta, tako ja, postajemo zapravo nekako odrasli ljudi, učini nam se u trenutku da smo, sad je gotovo, sad sam se zaprljao i gotovo, Bog je otišao od mene. Naravno da to nije točno. Sa uskličnikom, na kraju 3 uskličnika. Jer mi smo dodirnuti Bogom činjenicom da postojimo. I od samog začeća bi rekli. I prije. Jer smo mi dionici duha. Mi smo dionici Božje ljubavi. Dakle, sa njim koji postoji oduvijek i zauvijek će postojati, postoji naše duše. A on nas samo pošalje sa svoga dlana. Dakle, na svom sam te dlanu držao. Tvoje ime urezao sam na svom dlanu. Pošalje nas da prođemo ovom, kako bi naši stari rekli, dolinom suza i da se ponovno njemu vratimo i živimo s njim u vječnosti. Dakle, zauvijek smo i oduvijek obilježeni Bogom i to je ono što je naša divota. Naravno da on zna da smo mi slabi bez njega. Zato nam je i ostavio sakramente. Tako je, a i ostavio nam je naravno svoju ljubav, koja mora, i ako nas ne podsjeća ona na onu roditeljsku ljubav, a to je i kad smo, ne znam, bili zločesti mami pa razbili tu čašu, da nas neće ona razbiti sad, nego da će nas zagrliti u svoje krilo, da će nas taj otac zauvijek, da nas on uvijek grli, da on nikad nije otišao od nas i da se mi možemo njemu uvijek vratiti. To je ono što treba u svijest dovesti. Tako da u mom skoku iz akvarija u ocean zapravo mogu svjedočiti upravo kroz to. Čovjek ne zna kad skoči iz akvarija u ocean. Velike stvari u životu, barem tako moje dugovječno iskustvo, jer imam puno godina, dakle, mi je dokaz toga, a to je da se velike stvari nikada ne dešavaju uz gromove i ne znam, fiju, rakete i tako.
nego se dešavaju upravo na taj način kako vi kažete, malo po malo. Naprosto postaneš svjestan neke istine. Dakle, pitanje je tvog buđenja, a ne događaja. Pitanje je kada postaneš svjestan toga da si uklizao konačno, ali svojom sviješću, pa čovječe, on je tu sve vrijeme, pa kako sam ja... Gdje sam ja bio? Ima jedan... Evo me sad podsjeća na jednog pustinjaka. Bože, kako to ako si ti svugdje, da sam ja uvijek negdje drugdje? To je ono, postati svjesni tko sam. Upravo to. Ali ono, malo prije si spomenula, propovjedi evanđelja nas uvijek iznova podsjećaju i žele nas vratiti, riječ za nas. Ali opasnost, ja bih rekla, nama kršćanima, među nama je uvijek kada i slušamo propovjed. Najčešće padnemo u zamku, to bi bilo kad bi neko drugi čuo od ljudi koji nam se, krivih ljudi koji nam se u tom trenutku čine, koji su nam teški i tako dalje. Obično uvijek imamo tu zamku, to bi bilo super za druge. Jer mi smo savršeni. O čemu mi? Zaboravljamo da je to riječ za mene. Da. I tu je taj problem u stvari. Na moje veliko zadovoljstvo. I čast. Puno me mladih ljudi dolaze u želji da porazgovaramo i tako. Ono što se stalno provlači, dakle, kroz te naše razgovore i zapravo priču o njihovim problemima koje ih kao tište, jeli? U principu je uvijek to. Meni je uvijek sve teško, odnosno nikako meni da bude lako. Uvijek je sve teško, meni je sve problem, vi kako drugi. Drugima je sve lako. Na toliko prepreka nailazim. Ja nekako uvijek kažem, hoće reći, učini mi se od moje težine da je drugima puno lakše. Pa onda ne samo što mi je teško, nego sam još i žalosna što je tako. Meni niko nikada ne pomogne, niko mi ne pruži ruku. Onda ja odmah kažem, a dobro, evo vidiš, sada mi sjedimo i razgovaramo, jel? A drugi možda isto bi želio popričati, pa opet nema s kim. Evo već je prvi korak, vidiš da ti Bog dokazuje da nisi sam. Tako nekako počinje naš razgovor. Ali ima nešto, sve se vezuje za ono s početka ovog razgovora našeg, a to je zapravo to posvijestiti sebi. Posvijestiti sebi da je sve dobro tu, već je tu. Sad kako to? Mi ljudi lako zaboravljamo dobro koje nam se dogodi ikada u životu, jer ga smatramo normalnim, jer ga smatramo da je to, evo pa dobro, pa to je tako, super, bravo, idem dalje. Znači, lako zaboravljamo dobro, a loše i zlo stavljamo na pjedestal, što je stvar masovne kulture, ali to je sad neka druga tema. Kultura smrti. Međutim, 1000 puta nam se dogodilo, evo, ja sam student, sad idem nešto prijaviti, tamo ne mogu, a meni baš neka tamo žena, evo ja uspijem, koja prođe, dođe, da mi ruku i ja uspijem se prijaviti i bravo, ali već u sljedećem trenutku ne pravim od toga veliku stvar, što bih trebala, nego idem popiti kavu i kažem, joj super, znaš, uspjela sam, ne znam, prijaviti neki ispit ili nešto. I dalje zaboravljam. Na desetine ljudi, kada bismo dobro prokopali svoju memoriju, koje više nikada nismo sreli, nego samo tad, napravili su nam neku uslugu koja nam je baš tada jako trebala. I mi ih uredno, sustavno zaboravljamo. Kada zaboravljamo da su nam se dešavali takvi fenomeni, zaboravljamo Boga. Jer zaboravljamo da to čudo pojave što se pojavila neka osoba, joj baš kad mi je trebalo, joj baš tad mi je pukla ručka od kofera, ajmo dakle trivijalno nešto i nisam mogla više nositi, a žurim, gotovo, autobus kreće i pojavio se onaj neki čovjek koji je rekao da, ja ću povukao to. Zašto tada ne sjetimo se i ne shvatimo? Bože, pa evo te, poslao si ruku spasa, poslao si onda kad mi treba. Tako. U tim našim razgovorima s tim mladim ljudima često puta im kažem, evo, ako si se sjetio sada 2, 3, 5, ne znam, u životu svom, jel, ko ti je neko tako uskočio, ti si sad već nezahvalan pred Bogom. Ali on se na to ne ljuti. Pa i mladi već su si dosta ti iskreni. u dugu, a nisu tebi dužni. Već si ti u dugu. Ono što je paradoksalnije u svemu tome skupa je upravo to što im tada bude drago. Što im tada bude drago da njima nije najgore.
To je sada druga ova točka koju ste se dotakli, a to je to mjeriti se, uspoređivati se. Naravno, Bog nas je stavio, ne možemo biti vjernici ako nemamo onog drugog pored sebe. Jer vjernici smo onoliko koliko imamo taj naš dobar odnos prema bratu svome. Osim ako nisi silni pustinjak, jeli? Ali opet ne, ja bi čak rekla... Eto, na tom planu doprinosi. Ali ja bih rekla da pustinjaci nisu pobjegli od ljudi zato što ne volja ljude, nego baš naprotiv. Ne ulazim sad u to. Da, nećemo o tome. To nas je dovelo do pojedinih okolnosti. Ali hoću reći, mjera naše vjere, jer mi Bogu ne trebamo, mi Bogu ne možemo napraviti uslugu. Kad kaže, ba što Bože da napravim za tebe? Pa to nam je Krist već odgovorio. A to je ono što učiniš najmanjem, jeli, od ovih mojih, učinio si meni. Mjera naše vjere je ono što činimo svome bližnjemu. Odnosno, za početak, koliko uopće imamo otvorene oči na tuđu potrebu. Koliko smo senzibilizirani. Koliko mi tražimo da pomognemo drugome. Ili smo pak sretni možda što nema nikoga u potrebi oko nas. Tako da možemo lično proći, što bi mi rekli ovdje. Hoću reći, to nam je datost da živimo pored nekog drugog. Ali ono što nam nije datost, to je da izaberemo zadovoljstvo što je ovom mom bratu do mene dobro. 100 puta. Dakle, opet podsjeća i propovjed i uopće bilo kakvi seminari i tako dalje. Ne mjeri se. Kako se neću ja mjeriti sad s ovim drugim? Kad je u ovoj zemlji i lopovluka, i ovoga, i onoga, i tako dalje, i tako dalje. I sad on, zato ja da mu se radujem što je njemu dobro, a do toga je došao na negativan način. Jel? Korupcija, lopovluk, i tako dalje, i tako dalje. Kako pomiriti sada to dvoje, jeli? Pa kako? Zašto? Dakle, ne razmislimo i ne krenemo ne tako daleko. Ne od onog nekog tamo koji je daleko. Zašto mi ne krenemo odmah od svoga najbližega? Ako nam je brat, mislim, dakle, stvarni brat, jeli? Ili sestra pored nas, ili rođak, ili netko koji je uspio diplomirati, zašto ne eksplodiramo od sreće? Nego kažem, dobro, ajde, idemo na ručak, taj što zove ova test, pa se dobro najedemo i evo ga, to je to. Ili čak što više, skloni smo odmah reći, a šta sad? Šta sad? Da, ali zašto tu ne potražimo radost i veselje? Zašto to ne vrtimo u sebi? Zašto ne ponavljamo u sebi svaki dan, ili barem narednih tjedan dana u onoj jutarnjoj molitvi? Ili ako ne molimo, onda makar, ne znam, kad se ujutro prekrižimo, pa rećemo, evo, idem u dan, makar i to, jeli? I sve je dobro, ne za Boga, nego za nas, jer nama to treba, da bi bili bolji ljudi i da bi nam bilo lakše živjeti. Zašto tada tjedan dana makar ne zahvaljujemo? Bože, evo, hvala ti što je moj rođak ili moj susjed diplomirao, krasno, divno je to. Jer za sve je čovjeku potrebna vježba. Ako želimo imati krasne mišiće, znamo di ćemo ići. Odmah trčimo u fitness, u teretane i tako dalje. Dok ne krenemo vježbati dobro. Ja sam sretna jer je ovaj imao to, jer je ovaj napravio dobro to, jer je onaj tamo ozdravio, jer je ovo. Ništa nam se dobrog neće dogoditi, nikakav dobar pomak u životu. Evo, onaj ko traži dobro, hoću reći svime ovime, naći će ga. Onaj koga ne traži, teško da će do njega. To ono, kucajte i otvorit će vam se. Kad ste vi počeli kucati tako intenzivnije? Pa ne znam, dakle, o intenzivnije, ako mislite, dakle, na ovaj jedan suodnos sa braćom u potrebi, nekako, mislim da je to oduvijek. Moja je baka još takva bila, moj otac, dakle, dokle seže moje poznavanje, moj predaka, jeli? Moja baka je znala po susjedstvu hodati i ona je već znala kome šta treba, onome odnijeti malo juhe, onome malo onome kako je bila krojačica, malo daj da ti ovo, sad ću ti ovo pokrpati i tako dalje. Mnogi su znali reći da je to suludo. Da je to, ne znam. Gubljenje vremena. Dakle, jesi luda, bavi se svojim stvarima. Evo, to su te neke krive stvari. Tako, moj otac je, dakle, bio takav, on nije bio, on nije mogao nikakav, znate, on je bio, recimo, radio i u pošti na ovim, te uređajima, dakle, telekomunikacijskim, jeli? I svakako, naravno, njegovo znanje elektronike samim time, lake te struje i tako dalje, bilo veliko.
100 puta bi mu znali reći, pa braco su ga zvali, pa braco, ajde, molim te, daj nešto, pa možeš faturete, hoće reći, ono, znate, malo u popodnevnim satima popraviti koji nešto, pa malo zaraditi ekstra, jeli? On, dakle, to apsolutno nije mogao uopće na taj način funkcionirati, ono što bi se reklo, započeti nekakav posao ili nešto, ozbiljni biznis ili u tom nekom smislu, jer on naprosto je to morao, to je njemu bilo normalno, ajmo reći, sastavni dio života, jeli, raditi nekome na molbu i odreagirati na taj način. Tako da to se mijenjalo, recimo u mom slučaju, to se mijenjalo sa mojom nekakvom pozicijom, mojim nekakvim položajem društvenim ili kad sam više mogla, kad sam mogla doprijeti do nekih ljudi, liječnika ili nekome da se riješi nešto. Evo, ako sam mogla, tu sam recimo, kako sam jačala, dakle evo tako u tom jednom smislu, društvenom, evo, tako je jačala i ta moja nekakva aktivnost u nekom bitnijem smislu. Jer do tada naravno, da li ne znam, u školi pomoći, ne znam, nego raditi, učiti s nekim i tako dalje. Naravno, pri tome se i glupirati djetinjasto i šalice i tako dalje. Hoću reći, zašto ovo zadnje sada govorim, jer ne valja od tih nekakvih pomoći, nekakvih uskakanja raditi drame, niti velike stvari. A isto tako, još jedna važna stvar je u svemu tome odgoj. Dakle, djeca su nam onakva kakvi smo mi. Ne kakvim govorimo da budu. Nego kako mi živimo. Kakvi smo mi, tako je. U stvari, već se davno je već je to definirano da su djeca ogledalo obitelji. One vrijednosti koje se žive u obitelji, to se vidi na djeci. Složila bih se s tim. Dakle, jedno govoriti, a drugo jer djeca shvaćaju što su prazne riječi. Ne može kod njih zaživjeti to ako mi tako ne živimo. Apsolutno, slažem se s time u potpunosti. I niti mislim da nemamo ni nekako moralno pravo tražiti od njih, znaš, ti moraš biti ovakav, onakav, ako ja takva nisam. Dakle, evo, snaga odgoja, moć odgoja je presudna u svemu, pa tako i u vjeri. Tako da vjerujem da, evo, a to sve da skupa... svako naše današnje zbivanje ima svoje daleke korijene u prošlosti. Evo, kako dobre, tako i loše. Jer dio smo toga, dionici smo i ovdje. A mi bi sada mogli načiniti jednu kratku pauzu sa pjesmom. Da. I to, budući da vidimo da je ovo tema negdje smo ušli u temu gdje je bitno sve to skupa počiva na ljubavi. Pa onda evo ga i pjesma jedna vaša kao Marija, koja je učiteljica ljubavi, škola ljubavi. Evo, poštovani slušatelji, ja sam u društvu naše pjevačice Doris Dragović i govorimo o iskustvu vjere. A vjera je ono što nas treba činiti doista boljim ljudima, milosrdnijima, onima koji više ljube svoga bližnjega i da postajemo manje tašti. De Foucault je rekao jednom, time što ljubimo braću ljude, učimo ljubiti Boga. Jer Boga ne možemo ljubiti, a prezirati druge, na taj način mi se samo zapravo zavaravamo. Da bi reći rekla. Živa istina. Pa je, međutim, zašto onda imamo tako jedan krivi stav o tom našem dragom Bogu i o toj našoj vjeri i tako? Pa ja vjerujem, kao što smo u ovom prošlom dijelu pričali, da su korijeni svega što nam se danas dešava u nekoj prošlosti. Tako je snaga predaje vrlo jaka i teško se mijenja. Još od srednjeg vijeka pa to je ono što piše u Bibliji, tvrde šije ovaj naraštaj. Da, istina i tako se ta tvrda šija, vidite, pružila do dana današnjih. Pa dakle, hoću reći, još u srednjem vijeku započeti taj jedan lik i prikaz Boga kao strašnog Boga, kao onog Boga koji dolazi sa munjom, gromovima, koji ubija, koji kažnjava, koji sudi, koji prijeti, koji je jedan starac mrka lica sa prstom, kaže prstom podignutim i kaže ti si gotov i tako. Dakle, stoljećima prikazivan takav Bog, koliko moje skromno znanje seže, to je se pokušalo, dakle, 60. godina drugim, ovim Vatikanskim velikim saborom dokinuti na način da dakle, Bog mora biti Bog ljubavi. To je milosrdni otac,
to je onaj dragi otac kojega dijete, i ako sebe ne doživimo kao dijete, to je ono, kaže, morate, biti, moraš ponovno postati dijete da bi postao vjernik, kada Krist kaže, Samo što smo mi više djetinjasti, a sve manje smo djeca. Ma nije ni to strašno. Nije ni to strašno biti djetinjast. Ma je, ako smo zavidni stalno i svađamo se. U jednu drugu krajnost. U naličje ljudsko. To je onda gadno. Što želim reći? Sve ono što dijete dobrom ocu radi. Dakle, ne onom kakvi smo mi danas, ono što radimo po cijeli dan, pa nismo sa tim djetetom, pa onda dođemo, pa onda ga otresemo sebi s noge jer nam je dosadan i hoćemo se odmoriti na našem kauču. To je naša stvarnost svakodnevna i zato nema dobre budućnosti, ako smo takvi roditelji. Hoću reći, ono dijete koje može oca beskonačno puno puta vući za skute, tražiti od njega, pitati ga milijun pitanja u sekundi, biti mu dosadno, visiti mu oko vrata, tražiti da ga ljubi, tražiti da ga nosi. Dakle, sve ono što je normalno da dijete može raditi svom ocu. Eto, to mi moramo shvatiti da je takav naš otac. Pun strpljenja za sve naše greške, pun strpljenja za to što smo mi dosadni, da njemu uopće nismo dosadni, da njega veseli svako naše obraćanje njemu, pa i ono kad smo žalosni, tužni, poraženi, povrijeđeni i tako dalje. I da mi tog oca možemo beskonačno puno puta u danu povući za onaj skut i reći mu, slušaj, da te pitam, vidi kako mi je, teško mi je, doslovno tako. Dokle ne shvatimo našeg oca, nebeskog oca, kao takvog oca, nismo na dobrom putu. Moramo malo kurs ispraviti. Hoću reći da mi se čini da je najbitnije za naš odnos prema Bogu i prema vjeri upravo taj naš odnos prema zamišljenom idealnom ocu, kako ga mi zamišljamo. Najbolji otac na svijetu, i to je naš Bog, pa puta milijardu. Onaj koji ima vječno vremena, onaj koji ima vječno strpljenja za nas, za sve naše ispade, za sve naše greške, za sve naše slabosti, onaj koji nikad, kad mu kažemo, ali znaš šta sam ja strašno napravio, dakle kad mu donosimo te naše grijehe, u ispovjedi, jer ispovjed počinje u našoj samoći, ne počinje sa svećenikom. Naša ispovjed počinje u našoj samoći kada posvijestimo sebi, zato što naši grijesi nas prljaju. Ne ispovjedaj ono što tebe ne prlja. Tek ispovjedam ono što mene prlja, ono što mene muči, ono što je meni težina, jer tad je to stvarna ispovjed. Ako nije tako, onda je to jedna retorika, jedna izmjena riječi i jedna formalnost. I ono da se obavi. Ali ovo, oprostite što prekidam, što ste rekli, ispovjed naša počinje prije svećenika. Ja bih rekla, ako započinje sa svećenikom, zapravo nije ona prava ispovjed. Tu nije bilo onog ispita savjesti gdje ja vidim gdje sam to ranjen, gdje sam to odvojen od Božje ljubavi, da tako kažem. Jer je grijeh ta prepreka koja mene odvaja. Bog je uvijek tu za nas. Da. Ali mi nismo tu. Da, točno. Kao što je rekao onaj vaš, pustinjak. Kako to da sam ja uvijek negdje drugdje? Ja nisam tu. Pa ja priznam da ja često znam se naći negdje drugdje, jer nije baš lako danas živjeti svoju vjeru. Ja ne znam kako je vama, zato bi vas i volila pitati, budući da je vaš poziv specifičan. Mi koji nismo na estradi, često po žutoj štampi, novinama, uvijek je na udaru upravo estrada i uvijek je to nama nekako, majko moja, sve i svašta. Pa kako je pogotovo u takvom jednom miljeu svjedočiti vjeru, svjedočiti Krista, jer prije svega mi smo katolici, to znači kršćani, biti Kristovi, njegov odraz lica u ovom svijetu. Prvo, jedna fama koju ja uvijek rado volim bakar pokušati razbiti. Super. U svijetu estrade ništa se ne događa različito nego što se događa u svijetu čistačica, u svijetu liječnika, u svijetu ekonome, dakle u jednoj kancelariji, u nekom kolektivu, u nekom poduzeću, u nekoj firmi i tako. Samo se ovdje o ovome piše. Mm-hmm. Valjda zbog toalete i sjaja. Tako, to bi bila neka razlika temeljna. Kako se nositi s tim? Ako je moj fokus pomaknut od bilo kud, dakle ako je pomaknut bilo gdje drugdje osim prema tome da mi bude dobro, iskreno, stvarno dobro,
osim da budem sretna, iskreno, stvarno sretna, onda nisam na dobrom putu, bilo da sam umjetnik, čistačica iz one priče prije ili liječnik. Što time hoću reći? Sve je bitno, bitna je fiksacija. Dakle, bitan je cilj gdje su usmjerene misli. Onaj mladić čovjek reče, pa ja želim uspjeti u tom poslu kojim se bavim. Pa je recimo jedan od tih poslova i estrada, jel? Ako on tada pristaje, jer život nam nosi kompromise, je tako? Ako čovjek tada pristaje, ali postoji jedan prag koji se ne smije prijeći, jer tada više nisi iskreno sretan. Jer ne možeš biti iskreno sretan. A mi svi imamo onaj glas, zovemo ga moral, etika, tako. To je glas Boga u nama. To je njegov zadnji zapis prije nego što nas je poslao. Prije nego što nas je spustio sa svog dlana u neko malo biće u majčinoj utrobi. I rekao, ti budi. I izazvao nas tim prvim imenom, jeli? Sve ono što nas odvodi dalje od toga, a što ćemo mi rado krivo nazvati kompromisom, je ono što nas unesrećuje. Pa sada, ako ću dakle pristati raditi bilo što protiv nije savjesti, stvarno, što nije dobro i što je protiv savjesti, onda ću biti dakle nesretna, bit ću lažna i radit ću te lažne kompromise koji će me odvesti u taj gadni ponor. Zato, vjerujte, ne trebate biti u estradi, možete biti bilo kojeg zvanja. Evo, samo kažem, ovdje se piše i o ovome se govori. Jer smo mi nekakva lica sa ekrana, lica sa naslovnice i tako. Ja sam recimo, kad sam vidjela koliko je sve to požutilo, napravila jedan evo kako sada rade ti kompromisi, jeli? Napravila sam jedan pomak, a to je, naprosto sam presjekla i rekla, ja više neću ići tamo. Ja više neću razgovarati za taj radio, za one novine, za onu televiziju. Menadžer, profesija, posao, nemam pojma, biznismeni iz tog posla, reći će, jesi ti luda? Nekoj mladoj osobi koja se tek, dakle, etablira. Meni je zasigurno bilo lakše jer ja sam svoje ime stekla u nekim, nažalost moram reći, puno boljim vremenima, kada nigdje nije tako žuto šaralo, jeli? Međutim je činjenica da, dakle, će sada taj nekakav business establishment napasti na to mlado čeljade i reći, jesi ti luda? Pa ti moraš ići tamo. Ti ako moraš želiš intervju, pa nema veze. Pa mi ćemo napraviti najbolje što možemo iz toga, ali moraš jer je to dio tvog posla, jer se ti moraš prikazivati i pojavljivati. To je ono što je laž. Odnosno, to je istina ako to mlado čeljade jedino za cilj ima postati slavan i uspješan. Dakle, evo, kompromisi toga tipa, a pri tome sve u meni vrišti i ja znam da to nije dobro. Kada 5. put budem išla tamo, ja ću smatrati da je to dobro. Pa me zlo promijenilo, hoću reći, jel? Ono što je loše, dakle nemojmo sad biti radikal zlo, jeli? I tako ljudi se boje kad kažemo zlo, onda odmah misle da na nekakve sotone apeliramo i tako dalje. Ne, pa čak prisutna sa svojom svjetlucavom ponudom. Imali smo upravo jučer čitanje, fantastično, koje o tome govori, o kušnjama Krista, jeli? 40 dana u pustinji. Bože, što se tu sve nije nudilo. A nudilo se ali, novac, pitanje je toga, da li želim biti stvarno sretan? I mogu li shvatiti, sad opet nas to dovodi do odgoja, do roditelja, da li smo mi dobili tu samouvjerenost koju moramo ponijeti od kuće, od naših roditelja, da meni nije potrebno da napravim takav kompromis sa sobom, ta svjetlucava realnost koja mi se nudi, jeli? Jer je to uvijek na ponudi, jel tako? Dakle, da ja ne pristajem na to u ime neke svoje buduće sreće, uspjeha, uspješnosti i tako dalje. Ili ću na to pristati jer ja nemam samopouzdanje. Evo. Zapravo možda sam zapetljala. Ne. Ali upravo slušatelji mudriji od mene. Vjerujem. I od mene. Ali upravo o ovome se radi. O ovom i imati. Danas je sve više i više o toj sreći mediji, sve nam ukazuje da zapravo sreća nam o tome ovisi hoćemo li nešto imati ili nećemo imati, što više imamo, iako je to lažno. To čujemo na propovjedi i u govorima svećenika gotovo pa već svakodnevno. A to je da je problem i devalvacija glavna vjere u tome što je prestalo važiti biti, a postalo važno imati.
I to sve... Prestalo je onaj osnovni postulat koji determinira, određuje čovjeka, a to je da on jest zato što jest, a ne zato što ima. I to je ono, vratit ćemo se opet toj ljubavi međubratskoj. Naravno, i onda ljudima djeluje to smiješno. Kako ću ja imat ako ja idem dijelit? Ali vjera je sve obratno od ovog svijeta. Nema logike. Ovdje na ovom svijetu vladaju druge datosti, znamo i od koga. Knez ovoga svijeta. Tako je. A mislim, toliko je jednostavno i realno i stvarno. Jer Bog kaže, imat ćeš više ako daješ. A ovaj svijet kaže, imat ćeš više ako ne daješ. Sve sa sebe samo. Dakle, sve je obratno. Naravno da kada ti neko, kad si mlad, kad si najranjiviji, jeli, kad se formiraš, ja uvijek se vraćam na tu mladost, jer ja jedino mladost volim i poštujem. A i vaš sin, koliko on sad ima godina? Vjerujem u njih, ako nas one ne izvuku, neće. Ali vaš sin je to mladeži pripada. Koliko ima godina? 16. Pa kako on doživljava Krista? Taknuo bi se sad ovoga. Onaj tko je doživio Krista ne može ga odvojiti od crkve. Mora živjeti s njim u crkvi. Danas mnogi mladi Bog da, crkva ne. Nekako ih crkva ne privlači. Kako vaš sin gleda na crkvu? Dakle, apsolutno jednako kao i stotine mladosti, dakle to je naravno borba sa vlastitim pubertetom, otkrivanje novog svijeta, vjeronauk, dakle sve po redu, cijeli košmar koji mora postojati, sjajni, to je sjajan košmar, ja ga volim, ja sam jako zadovoljna s njime, jer sve ono što se lako dobije, lako nam isklizne. Ja volim kad mladi ljudi se na kraju tog svog puta hormonskog traženja i tako dalje pronađu to, jer tada su je oni iskupali, tada su je oni gotovo pa stvorili, jeli, možemo na jedan takav način reći, jel? Tako, čini mi se sljedeće. Kada govorite, dakle, Bog da, crkva ne. Ne znam kako je sa drugim narodima. Ne znam čak ni kako je sa svima u Hrvatskoj, ali znam recimo kako je u ovoj mojoj dragoj, tvrdoj Dalmaciji. Barem ovdje, a čini mi se da je manje više i tako u Hrvatskoj cijeloj. Ovdje kod nas mi se čini da je najvažnije ne pogriješiti. Biti ja sam čist, a ti se misli kako ćeš ti. Ovdje kao da nas generacijski, pa kao da je to postao već genetski zapis, da nas odgajaju da smo mi u pravu, da nikako ne možemo pogriješiti i da je najvažnije ako si pogriješio ne priznat to. Govorim naravno o međuljudskim relacijama, ne govorim o relaciji prema vjeri. Čini mi se da je taj tip odgoja učinio možda najgore zlo što se može jednom narodu učiniti. Jer mu oduzimaš spoznaju dobra i zla i na taj način ga udaljuješ od Boga. Ako dakle roditelj će rado otići klepnut po ušima onog roditelja drugog koji je njegovog malog udario, kako će taj roditelj objasniti onda svom sinu ili kćeri što je Bog i što je vjera? Ima još jedna vrlo ružna odrednica našeg naroda, a to je lijenost. Lakše je meni otići na misu i odraditi misu nedjeljom, nego sam uhvatiti onaj Sveto pismo, Novi Zavjet, pa pročitati. Pa to je, ta evanđelja, to je 15 stranica, dakle, neće nam se ništa desiti, nećemo žuljeve dobiti. Ali ne. Lakše je to ne raditi. Jer bi tad pročitali onaj događaj kad su malog Isusa kao dijete, jeli, tukli, dakle, djeca i tako, pa ga je Marija odvela od te prilike, od te situacije. Pronaći ćemo to u crkvenim zapisima i tako. Zaštitila ga. Tako je, jer je to jedina zaštita. A mislim da danas cijelo društvo treba i zaštititi obitelj, koje je danas sve teže i teže. Pa evo, zato kažem. Ovdje je na snazi korijenito i odavno u nama, a to je tko tebe kamenom, ti njega, ne znam, sa 3 kamena. Nisam ja u krivu, ti si u krivu. Pođi se parničit na sud oko toga čas posla. Ti si meni uzeo 2 metra zemlje i tako dalje. Vjera upravo kaže nešto drugo, a to je kad ti on traži 2 metra zemlje, ti mu daj 4.
Evo ga, Doris. A ne nosimo se s time dovoljno na način, dakle, da to možemo prenijeti mladosti. I naravno, dakle, to je bilo naše pitanje, kako će ta mladost, dakle, sada ići u crkvu? Ona vjeruje da je Bog vrhunska ljubav, ali ne vjeruje da u crkvi može čuti ono što mu se slaže s njegovom predodžbom o životu. I mislim da je tu taj problem. Jer mu u kući, u bližoj i daljoj okolici i tako dalje, govorimo sasvim nešto drugo. Govorimo nama, odgajateljima, koji trebamo imati jedan utjecaj na našu djecu. Da ne kažem koliko se puta dogodi, a to je da dođu roditelji u školu pa viču, šta ste, kako vi odgajate moje dijete. To su strašne stvari. To su strašne stvari. Pa evo ga, može, budući da se i naš razgovor bliže kraju. Da. Pa možete li nekako zaključiti ovaj razgovor? Stvarima zaključiti. Ne, pa baš zbog toga bi sad malo negdje, tu negdje, jer vidim da je vaše obraćanje zapravo kao kod većine krenulo, korak po korak. Biti svjestan tko si, što si. Da, naravno. Pa onda nekako da ipak mi to ne sa strašnim stvarima, nego snagu za te strašne stvari da izvučemo. Otkuda? Evo, vjerovati u današnje vrijeme, kada si napunjen doslovno od vrha do dna, sa nekakvim krivim informacijama. I kada ti ovaj svijet i kapitalizam koji kod nas u tsunamijima nalijeće, nailazi, govori da je bitno imati, govori da kapital ne bira sredstva, da dati otkaze tisućama radnika je u redu jer to je zakon kapitala i tako dalje. Kako mi možemo pronaći Boga u svemu tome skupa? Ne znam, vjerujem. Usprko svemu vjerujem. Vjerujem da je za mene on s velikim O smislio sve dobro. Vjerujem da vjera i kad mi je, dakle, kad pokleknem, posrnem, kad mi je teško, kad mi je zlo napravio drugi, ali i nešto gadno u meni, dakle, pa sam ja sam autor tog zla, da je on uvijek uz mene. Vjerujem da će mi pružiti ruku. Vjerujem da neću umrijeti na način da nestanem. Vjerujem da je sve moje dobro, makar imao 89 godina, tek predamnom. Vjerujem da moram živjeti sada i ovdje. Vjerujem mu kad mi kaže nemojte se baviti svjetskim brigama i tjeskobama, nego sad ovdje, ako si gladan, pruži ruku, traži. Vjerujem u to da je dobro većom snagom zapisano u ljudima nego zlo, iako izgleda da je ovo društvo prepuno zla. Zla i one strašne hladnoće koja je čak neki put i strašnija i gora od zla samog, jer kad te neko tuče onda znaš odakle vjetar puša, ali ona hladnoća koja je ona apsolutna tišina djeluje groznije neki put. Jednostavno vjerujem. Vjerujem da nam nije namijenjeno zlo, nego da je kraj mog dana, kraj mog života, kraj ove naše priče dobro. Jer na kraju krajeva ono što nam je Gospodin rekao, Bog je ljubav. Istina. Evo ga, Doris, hvala vam puno na ovom razgovoru. Već čujem šumove mora, pozdrav Splitu, nego ćemo ovaj razgovor završiti vašom pjesmom More, more. Evo, pozdrav vama, pozdrav cijelome Splitu. Hvala i vama još jedanput, hvala i ljudima koji su surađivali s vama. Jedan lijepi, veliki, splitski pozdrav, morski. Na kraju krajeva povezani smo, Radio Marija i Zagreb i Split, imamo vezu preko Marije. S vama, poštovani slušatelji, bila Snježana Brkić. Hvaljen Isus i Marija.